Bratine moje, dobio sam zadatak da pomognem ovom ovdje dječaku, znači od ovog velikog pećinara. Ali ono što želim odmah na početku od svih vas jeste da lajkujete ovaj klip. Ako ne bude, pa sad ovo šta ću reći, ako ne bude 7 lajkova na ovom klipu, Šone prestaje da snima za YouTube. I također lupte subscribe, znači lupte subscribe glavom buraz moj i upalite to zvonce. Ukratko, dobrodošli u novi video, braćo moja, znači halo, pa sad ovo, započinjemo nešto sasvim novo. U pitanju je igrica, mobile igrica, buraz moj, pod imenom Easy Game i ne, ovo nije sponzorsan video, ali jednostavno sam odlučio da ovako, razumiješ, malo ovih mobile igrica ubacim. Kakva je ovo vrsta igre? Ovo je vrsta igre bukvalno ona, buraz moj, gdje ti testira mozak, znači gdje ti zadaje neke, razumiješ ti mene, zagonetke, ovo ono koje ti moraš da riješiš. Ono što ja želim dok vi gledate ovaj video, da probate da riješite neki zadatak ili zagonetku prije mene. Tako da mislim da će ovo da bude jako zanimljivo, znači svi gledajte video do kraja. I kao što vidite, trenutno se nalazi Šone na 22. levelu, to je čisto bilo da se ja ono malo upoznam sa igricom. I evo nas, buraz moj, i evo nas, znači ovaj zadatak kad sam vidio, rekao ja ovo moram početi snimat, pa rekao ja ću odavde sad, rekao uzeo odmah kameru, ne vjeruješ vam materit, uzeo odmah kameru, stavio, rekao ajmo druže, znači lagano, uglavnom ljudi moji, znači pa sad ovo, da Šone ne seri više, vidite da sam se raspričao, bože sačuvaj, moram sad naći način da nekako pomognemo ovom dječaku. Da li vi znate šta bih ja ovdje trebao da uradim? Da li mogu? Aha, mogu, dobro, znači krenuo sam da kažem da li mogu da pomjeram ovi, kao razumiješ ti mene, ljude, evo ovog pećnara mogu, da li mogu dječaka pomjerati? Ajde mali, evo te otac i ti, naleti na pećnar, ne mogu ovog nikako da povećam, pa da možda ne moram tekst da prevučem na njeg, ne moram, jer sam imao u prethodnim levelima sam imao, buraz moj, i te na primjer neke gluposti, bukvalno naš, ono, gledaš ko budala u sliku i šta se dešava, a na kraju sam moraš da prevučeš, evo, na primjer sad bi ovu help na nekom prethodnom levelu morao sam da prevučam na ovu dijete i to je to, spasio bi ga. Nadam se da ste me razumijeli, znači ukoliko niste, jebi ga šta da radim. Čekaj, da probam ja da njemu ovo iz ruke, znači izvadim, ajde Roki, ajde, ne mogu, jer kontam kad ne bi ovo imao u ruci, dijete se možda i ne bi toliko prepalo, mada opet sudeći po izgledu, buraz moj, pogledajte ovo govno koliko je. Da li bi ja možda mogu ovako njeg, znači ajmo buraz moj dijete da pomjerimo nazad, ne može, okej, da li mogu ovog brata kako da udaljim skroz, znači skroz da ga udaljim, jer ono dijete onda dobija na prednosti, može da pobjegne, razumiješ, međutim ne može ni to buraz moj, pa šta sada radi, halo, da ne mora možda ovaj povez kao prekočio, ajde bolan. Joj, mislio sam da mu kako ovo mogu spustiti na oči, jer razumiješ, kad mu spustim na oči, ovaj međed ništa ne vidi i bukvalno dijete ode, buraz moj. A, da li ga mogu hrin da trči ovaj na drugu stranu, ne mogu ni to, daj da probam s dječakom još nešto, ne može, braćo moja, znači ja samo mogu da pomiram ovog pećnara. Da li vi znate šta bi ja ovdje mogao da uradim, buraz moj, ovo je preveliko, gledajte ovog pećnara koliki je naspram ovog djeteta. Jao, pa to je to, buraz moj, a da ga probam ja smanjit, ček, aha, evo ga, mogu, ljudi moji, pogledajte sad koliki je pećnar, znači sad sam ga bukvalno povećao, ajmo ga smanjiti, opala, to je to, Šone prešao level, idemo lagano, lajkujte klip. Ovdje nam čestitaju na pređenom levelu, hvala, idemo dalje, e sad smo dobili zadatak da bukvalno oduvamo sve ove sjećice, razumiješ, nije nikakav problem. Neće, buraz moj, ali satra neće, znači moramo nekako skontat ovdje način. E sad, da ja možda ne moram izvati ove sjećice napolje, ajde, alo, Roki, aha, jao, vidi, mogu da pomjeram ovom glavu, pa ovo je lagan level, ovo je stvarno lagan level, idemo dalje, znači za iste pare, kakve balanšane pare, šta ti je, smir se. E sad, ovdje smo dobili, znači da spojimo nešto, tačnije da popunimo ovo ovdje čudo, i mislim da ću ovo lagano da uradim, znači nema problema, buraz moj, gledajte ovo, aha, čekaj, ovo ne ide tu, da ne moram s ovim, šta, aha, ne mogu, aha, joj, pa znam, druže, pa neće me niko govorbala, halo, pa druže, Šone ima mozak, nemojte mi se smijati kad ispanim glup na nekom levelu, znači halo, bit će problema. Pa šalim se, ba, braćo moja, pa šalim se, joj, slušajte me ovako, evo ga, 25. level, kaže, napravi oblik sa maksimalnim brojem uglova, ja mislim da je tako, i sad nam je bukvalno rečeno šta da uradimo, znači mi moramo sve ovo da uzmemo i da probamo sastaviti, jel može, okej. Ok, to je to, to je to, jer sam pogodio, idemo dalje, znači ovaj level je stvarno bio lagan. E, sad smo dobili da, znači, popunimo ovu, znači moramo, kaže, da popunimo od ovih papirića pticu, znači sa ovim papirićima moramo popuniti pticu i moramo da vidimo gdje koji papirć ide, dobro, ovo ide tu, ovo ide tu, to je to lagano, tu, ma druže, pa druže, dajem nešto teže, halo, buraz moj, ja kontam sad da su mi bili teži oni prvi 20 levela, već ovo sad, šta je ovo? 27. level i kaže, zašto je ovaj brat toliko iznenađen? Pazi, buraz moj, mislim, malo ima dobre atribute možda, razumiješ? Znači, možda ima dobre atribute, da ne moram gdje šta pisat, ne moram, dobro, da nije možda zbog uzice, vidi, nije zbog uzice, da nije možda, razumiješ, da nije možda zbog nogu možda, nije ni zbog nogu, pa što si iznenađen, nije budi sebi tetku, halo? Stani ba, zbog uzice, nije zbog nogu, nije, da nije zbog ruku, gdje će biti zbog ruku iznenađen, da nije zbog kose, razumiješ, a mogu, kako ja u malo krenut, možda su drugi atributi, aha, nije dijete, znači mala je trudna, čestitamo, vi dajte ime onoj bebi dole u komentarima. Evo nas na 28 levelu, znači halo, pa neću ja da kažem, razumiješ, 20, pa ovaj drugi broj da bude rimovanja po komentarima, pa jelde, svi ste vi tu jedva čekali da Šoneta malo, razumiješ, ono zeznite, burazma, ali ne može, razumiješ, vi da ste rimovali, ja vas banovo, tako da bolje ovako, buraz moj, i za mene i za vas. Šta nam kaže ovaj 28. level, koja od ovih je kao sirena? Aha, ja bi sad trebao da pronađem sirenu, ajmo, da nije, pošto ja znam, sve mi ovako realno djeluju kao sirene, ajmo, trica, nije trica, dvica, jo, da li je dvica, ajde, jedincu ću, op, nije jedinca, znači dvica, Šta je ovo, druže? Halo, ba, braća, ba, pa kakvo je ovo ponaša? Šta je ovo? Pa gdje? Halo, gdje ispliva rođena da nije neka sakrivena u vodi? O, pa ja ne mogu da vjerujem. O, pa šta ćemo sad? Ajoj, lajkujte vi klip, gdje kontajte, braćo moja, kontajte sa mnom, ba, šta ja ovdje treba da uradim? Opet gledam ovaj tekst da ne moram možda dole prevući, ali ne moram ništa, bura... Aha, čeka, kako ovo radi? Aha, evo ga, treća je, buraz moj, to je to, pa druže, pa jesam kliknuo odmah, ne kontam, pa jesam odmah pogodio na početku, ba da, nemoj me sprdat. Jebote, fes, pa nije ovo u redu, znači slučajno sam otkrio, sasvim slučajno, buraz moj, pa ja ne znam, brate moj. Evo ga, sljedeći level, znači trebamo da spasimo ova dva pužića. Kako da vas spasim, gledajte vi njih, a ova jedva dočekala, znači da i pojede. E, nećeš rođena dok su bratine i Šone tu, znači nećeš, ljudi moji, moramo pomoći sad ovim puževima ovdje, znači braćo, aj vi probajte ući u kuću, ne može, dobro, idimo dalje, da li mogu, šta s ovim ne mogu, da li mogu ovo sad smanjiti, da probamo to, op, ne mogu, nažalost ne mogu, šta je ovo, kakva je ovo mašca, aha, buraz moj, to je to, nešto treba mama s mašcom, čekaj, dobro, tu ne mogu ništa, ajmo ovdje da ju noge možda ne moram svizat, aha, jao, pa naočio je trebao sta, pa daj druže, sasvim slučajno sam otkrio, ali bože moj, prešao sam level, ajmo dalje. Da vidimo mi šta nam kaže ovaj 30. level, kaže kako da uđemo u shop, znači kako da uđemo mi u ovu radnju, ona je trenutno zatvorena, ovdje imamo s lijeve strane ciglu, imamo s desne čekić i u sredini imamo vodu. E sad, realno, ako je zatvoreno, znači mi moramo to da obijemo, onda ja ću i da idem s ciglom, a ja idem s ciglom i da, došla je policija. Otkud, baš je čudno, buraz moj, da možda onda probam, a šta mogu s vodom, ne kontam, ne mogu ništa, buraz moj, ajmo probam sa čekićem. Ok, opet je policija došla, gledaj sad ovi taktike, pa mislili su oni Šoneta, buraz moj, znaš šta će uraditi, uzit ću ovu ciglu, bacit i u trenutku kad se policajac pojavi, ja ću da uzmem čekić i da udarim njeg po glavi, razumiješ, on će past u nesvijest i to je to, Šonet će da uđe ko gospodin, ajde da probamo, hop, Neće, ljudi moji, da ne moram obrnuto. Znači ide čekić, pa ide cigla, hop, ne ide, boga mi ne ide. Da nisu ključevi, će ovdje sakriven negdje, halo, Rocky, bolan, nemoj me sprdat, molim te, znači šta... Jao, mogu da pišem, pa to je to, bola. Pa to je to, druže, gledaj ovo, jel ovo tačan odgovor, znači IQ 1000, buraz moj. Ko nije skonto, znači kliknuo sam na onaj natpis gdje piše zatvoreno i prepravio sam da piše otvoreno, lagano, buraz moj. E sad ovdje vidimo klizaljke, vidimo rolere, vamo tamo neke i kaže ovako, ako je ovo 9, ovo 12, ovo je, imamo ponudu 3, 4, 5, 6, 6, druže, nemoj mi ove igre, šta je ovo? Oho, 32. level djeluje zanimljiv, buraz moj. Znači, mi smo dobili zadatak da spasimo ovog puža od nekog vodopada. Evo ga, vodopad je tu, znači, pazi ovo, buraz moj. Sad moram spasiti ovog puža, šta bi ja mogu ovdje da uradim? Halo, uđi u kućicu, neće biti ništa. Halo, Rocky, ba daj, nemoj me sprdat, molim te. Ljudi moji, šta bi? Što? Prošao sam level, ha? Ako sam ja ovdje šta skonto i vi ste, bratine. Sljedeći level, kaže, pomozi Wizardu da nestane. Pa gdje si ti, brate, Wizarde? Pa jesi ti Wizard pravi ili šta si? Znači, kao čuj, ja ti moram pomagati. Pa imalo ovo igdje, lajkujte klip i lupite subscribe. Da ne mora, brat, šta sa štapom da uradi? Ne mora, možda mu ovu bradu da sklonim. Halo, Rocky, ne moram, znači, šta bi ovdje morao da ne on šta u rukavu, znači, halo, ono što se kaže, kec u rukavu, ovu ono i nekako samo da nestane. A mogu ga pomirat? Joj, ne mogu, daj da ga probam smanj. Znači, ajde Rocky, majket, ne mogu ni to. Pa ljudi moji, jel mene neko sprda šta se ovdje dešava? Pa ja moram da pronađem način da nekako, znači, riješim ovaj zadatak. Bratine moje, ja gledam u ovo kotele u prazno već 3 minute, razumiješ? Znači, ja moram da idem na hint, meni nema druge opcije. Jao, buraz moj, pa to je to, znači mogu kliknut na ovo, odlično, pa kako to, bola, nisam se sjetio ranije, pa sam ja normalna, kako je, bola, nije, čuj, možda nisam dobro ukucao, ajde da vidim opet, op, au druže, a čekaj, možda invisible, znači, ajde, nije ni to, buraz moj, šta bi moglo, dobro je, nek sam ja skonto da se ovdje može pisat, pa i ja budala, znači, na svakom levelu do sad sam klikću, znači, na ove tekstove, sad nisam, ja stvarno ne znam šta ću ih kuću, šta bi sad mogu da ukucam, Joj, čekaj, ništa vam, braćo, više ne pada na pamet. A da ja možda uzmem i obrišem ovaj tekst? Pa to je to, druže, Šone, prešao, pa šta da kažem ja više i vama. Stvarno me sramota, ljudi moji, svaki level sam prešao ovako. Ako želite da nastavimo dalje sa ovom igricom, pišite dole u komentarima također da li ste vi možda zapeli na nekom levelu i to je to. Iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste, ostavite like, ostavite subscribe i veliki pozdrav, Šoneta, vidimo se, čujemo uskoro, boj.